koji bi vi savjet sami sebi dali da ste sada početnik u kriptu i sa svim iskustvom koje ste nakupili u ovo vrijeme koliko ste unutra, što bi savjetovali sebi? Ja ću vam sada reći što bi ja savjetovao sebi za idućih 8 mjeseci da sam ja prvi put ušao u kripto. Vi ste na kanalu Kripto teme, naravno savjet broj 1 bio bi www.kriptoteme.io da pratim svaki dan ujutro, popodne, navečer, jer konstantno dolaze nove vijesti na najnoviji kripto portal koji smo pokrenuli, tako da vjerujem da ćete i vi zapratiti, da ćete nam dati malo povjerenja, da ćete vidjeti što mi to stvaramo, kakvog to giganta stvaramo. Međutim, koji bi ja savjet dao sebi, što kupovati, kako se postaviti, koje projekte pratiti i tako dalje. Od vas očekujem u ovom videu samo dvije stvari. Da date jedan like, da podržite razvoj kanala i da vi isto u komentar napišete taj savjet koji bi vi dali sebi. Možda će pomoći mnogima. Ljudi će onda poslije malo čitati, vidjet će vaša mišljenja, vaše stavove, a stalo mi je do vaših mišljenja i stavova. Tako da eto, molim vas od srca, samo jedan savjet koji bi dali sami sebi. Znate koji bi bio moj? Jure, otiđi na CoinMarketCap. Scrollaj malo, od 1 do 100. Od 1 do 100. Pogledaj prvih 100 projekata, 25.700, ovdje gore lijevo u kutu piše. Međutim, od ovih top 100, ja bi sam sebi dao savjet i rekao bi: Jure, ovih 99, od broja 2 do 99, izignoriraj. I sljedećih 8 mjeseci, Jure, by the way, ovo nije financijski savjet, ovo nije kripto savjet, ja nisam financijski niti kripto savjetnik, kripto tržište je rizično, ljudi, ulazite na vašu vlastitu odgovornost nakon vlastitog istraživanja tržišta. Ovaj ovdje video je samo da vam pokažem što bi to ja, stariji, zreliji, iskusniji, savjetovao sebi i nikom drugom. Jure, sljedećih 8 mjeseci sve tvoje investicije, sve tvoje kupovine, sva tvoja ulaganja neka budu isključivo u Bitcoin. Pusti Cardana, pusti Poligone, pusti Solane, pa sve pusti. Prošao je voz za tebe. Jura, za tebe u sljedećih 8 mjeseci najvažnija edukacija i kupovina Bitcoina i pod broj 3, nema broj 3. Edukacija, kupovina Bitcoina, u biti možemo staviti broj 3 da svaki dan posjetiš www.kriptoteme.io i da si staviš na bookmark obavezno, da ti je uvijek na prvom mjestu. Međutim, zašto Bitcoin? Vidjeli ste što se događa u posljednje vrijeme, sek napao ove, sek napao one, regulatori stišću vamo, regulatori stišću tamo, svašta se događa, u pozadini se događaju još luđe stvari kojih vi niste ni svjesni. Početnik u kriptu ne želi sebi dozvoliti da kupi kriptovalutu koja će mu danas sutra past 20%, 30%, da svaki dan prati vijesti, da živi u panici i da nakon 5-6 mjeseci u kriptu izađe iz kripta i skida po spisku sve, i onome na kripto teme, i onome na Balkan kripto, i onome youtuberu, i onome novinaru i svima koji vjeruju tu priču, jer vidite da propada, vidite da je nešto loše. Znači, pustite tu pomamu, pustite tu hlapljivost za lakom zaradom, zato što vam je neko rekao neke tamo izraze puta dva, puta tri, puta pet, projekt tek iskopali, mali, ma to, pustite to. Bićete vi spremni za to za 7, 8, 9 mjeseci, kad se budete spremni, kad budete educirani, a tada top 100 neće izgledat kao danas. Tada će doći neki novi projekti, neke nove ideje, neke nove vizije, mnogi projekti će i propasti i tako dalje, ali vaša glava će biti spremna za velike stvari, a tada ćete već imati akumuliranu jednu količinu Bitcoina, Bitcoina koji je po meni numero uno i numero dva ne postoji. I u sljedećih 8 mjeseci približavamo se halvingu, približavamo se, znate kako ti ciklusi izgledaju, ako netko od vas ne zna, evo, kratko ću vam samo pokazati, znači, čisto samo da znate, znači, gdje se mi sad nalazimo. Halving je ovdje na proljeće sljedeće godine, ovo su posljednja tri halvinga, ova crna linija je cijena Bitcoina kako se kretala, posljednja tri halvinga, znači, ovo je ovdje, vidite ovu ovdje granicu, ovo je ovdje $100,000 Bitcoin, ovo je Bitcoin na $100,000. Da li će Bitcoin na $100,000 po Bitcoin Rainbow Chart i po projekcijama iz prošlosti za budućnost napraviti to da Bitcoin probije $100,000 već sljedeće godine, ili će to biti 2025. ili 2026. ili će možda ići još dolje pa gore i tako dalje. Zaista je teško prognozirati, mi nismo ovdje financijski niti kripto prognozeri, ali ono što bi ja sebi savjetovao, samo Bitcoin 8 mjeseci i edukacija, a tada se malo opusti,
Tada kreni razvijati neke svoje druge strategije, da li će onda tada biti 30% Bitcoin, 60% projekti stop 100, 10% u neki riski projekti i tako dalje. Kasnije ćeš ti razvijati svoje strategije. Za sada jedina strategija mora biti akumuliranje Bitcoina. $20 tjedno ili $1000 tjedno ili milion, nije bitno koliko. I $10 tjedno. Ako si neko može priuštiti samo 10, respekt, poštovanje, 10-10. Ali da se redovito akumulira. 8 mjeseci. To bi bila moja strategija za početnika. A vi, dvije stvari od srca. Prva stvar je like, a druga stvar je da u komentar napišete što bi vi savjetovali sebi da ste sada na početku.